Zdravo svima i dobrodošli u Samrinu kuhinju. Vjerujem da svi volimo Monte, a šta ako vam kažem da ga možete napraviti kod kuće još kremastiji i ukusniji. Detaljan popis sastojaka nalazit će se u opisu ovog videa, a kroz sve sastojke ćemo proći kroz sami video. Dakle, za početak pripremam puding, klasična priprema pudinga. U širpu dodajem pola litri mlijeka, s tim da jedan manji dio odvajam sa strane u koji ću dodati 4 kašike šećera i prah za puding od čokoladi. To ću malo umiješati. Dakle, klasična priprema pudinga kao na uputstvu sa vrećici. Nakon što mlijeko proključa, to ću dodati u mlijeko. Konstantno miješam. Potrebno je da to kuha nekih 2 do 3 minute i puding je spreman. Ja sam koristila puding od čokolade, a također možete koristiti i puding od lješnjaka. Sada ću isključiti ringlu i u to ću dodati 100 g mliječne čokolade ili crne čokolade za kuhanje, kako god želite. I 250 ml vrhnja za šlag ili slatke pavlake, kako god je zovete. To ću dobro sjediniti, omutiti i crni dio za naš Monte je spreman. Sve isto ponavljam i za bijeli dio. Dakle, priprema pudinga, samo što je u ovom slučaju puding sa okusom slatke pavlake. Nakon toga dodajem 100 g bijele čokolade i isto tako 250 ml vrhnja za šlag ili slatke pavlake. Oba dijela su spremna. To ću sada spojiti zajedno u posudice. Ja sam od ove količine dobila 8 manjih posudica i Monte je spreman. Obavezno isprobajte ovaj recept, mislim da ćete se oduševiti okusom. Pišite mi u komentarima utiske. Hvala vam na gledanju videa, pretplatite se na moj kanal i do sljedećeg puta, prijatno!